Radovi na kružnom toku u Lapadu su pri kraju i bit će potpunosti završeni za 2 dana. Radovi će se nastaviti i uređenjem malog trga na pošti Lapad, te ukloniti oboljele čemprese. Ipak, zahvati po gradu nastavljaju se i tijekom ljeta. Što se tiče drugih radova preko ljeta, radit će samo iljna glavica na onome što nije trotoar. Svi drugi radovi, osim Sustjepana, neće biti na prometnicama, ali će se nastaviti. Dozvolili smo svim građevinarima da rade. Upravo smo jutros prečekirali projekte koje počinju negdje početkom 9. mjeseca. Dubrovnik će biti jedno veliko, ogromno gradilište sa više od 20 potpuno novih gradilišta. Ukupna vrijednost svih radova koje ćemo do kraja godine ugovoriti bit će bliže 500 milijuna kuna nego 300.